takozvani zapadni Jarunski most. On se nalazi, znači, zapadno od jezera Jarun i on će značajno rasteretiti, krenuli smo, znači završavamo imovinsko-pravne, otkupili smo puno parcela, imamo ih još nešto za otkupiti, paralelno s tim mijenjamo lokacijsku dozvolu i idemo dalje u projektiranje. On će biti gotov do kraja 2028. godine, nalazi se u GUP-u, čini mi se još od 80. godina, početka 80. godina, nikoga do sada nije realizirao, mi ćemo ga realizirati. I on će znatno rasteretiti prije svega Jadranski most, ali isto tako i Horvačansku, zatim Selsku te Ljubljansku aveniju. Tako da će za zapadni dio grada biti doista bitna i velika investicija. On će imati tri trake u svakom smjeru, plus tramvajsku prugu, tako da ono što vjerujem da znate, da u Zagrebu samo preko dva mosta može preći tramvaj. Samo preko dva mosta. Ovo će biti treći most preko kojeg će moći preći tramvaj. I taj tramvaj, ono što je isto tako jako bitno, će se spojiti, zapravo napravit ćemo koridor, tako da dođe do nove dječje bolnice, nacionalne dječje bolnice u Blatu. Ono što isto tako vjerujem da znate da je prošli tjedan gradska skupština usvojila sporazum sa vladom, a vlada ga isto usvojila na svojoj sjednici, znači sporazum između grada Zagreba i države, kojim je razriješen isto tako više desetljeća dug imovinski spor, i na taj način će država krenuti graditi nacionalnu dječju bolnicu, ona bi trebala biti gotova do 29. godine, a ovaj most bi trebao biti gotovo do 28. godine i povući tramvaj do bolnice, nacionalne dječje bolnice kada se ona otvori. U prvoj fazi je nacionalna dječja bolnica, ali onda ide proširenje na ovu drugu parcelu koja je isto predmet zamjene između grada i države, gdje bi se trebala graditi nova nacionalna sveučilišna bolnica. Da dalje otkupljamo zemljišta na sjevernoj i na južnoj strani u odnosu na Savu, te ćemo dalje, i to očekujemo njegovu izgradnju i završetku kraja 28. godine.